Zadovoljstvo mi je u ime vijećnika općinskog vijeća Orašje na čelu sa predsjednicom i u ime stanovnika općine pozdraviti ovdje nazočne goste. Predsjednika glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora, gospodina Božu Ljubića. Ministra prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine, gospodina Slavka Matanovića. Ministra za izbjeglice i raseljene osobe u Republici Srpskoj, gospodina Davora Čordaša. Dopredsjednika Republike Srpske, gospodina Josipa Jirkovića. Pomoćnika federalnog ministra prostornog uređenja, gospodina Zdravka Belju. Veleposlanika Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini, gospodina Ivana Delvekija. Konzula Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini, Tuzla, gospodina Ivana Bandića. Izaslanika predsjednika Hrvatske demokratske zajednice Republike Hrvatske, gospodina Ivana Šukera. Gradonačelnika prijateljskog grada Orašja, grada Garešnica, gospodina Velimira Žunca. Pozdravimo i predstavnike grada Županje, grada Kutine, kao i sve predstavnike i načelnike susjednih nam općina. Uputimo pozdrave i ministrima u vladi Županije Posavske s ovdje prisutnim predsjednikom vlade, gospodinom Marijanom Klajićem. Pozdravimo i zastupnike u Skupštini Županije Posavske s predsjednikom gospodinom Josom Markovićem. Direktore javnih poduzeća i ustanova na svim razinama vlasti u BiH, predstavnike udruga proisteklih iz Domovinskog rata na općinskoj i županijskoj razini, župnike i ostale predstavnike crkve te predstavnike svih vjerskih zajednica. I pozdravimo i na kraju predstavnike svih političkih stranaka kao i predstavnike OSS-a, UNDP-a, NERD-a, Švicarskog crvenog križa i ostalih međunarodnih organizacija u Bosni i Hercegovini. Predsjednica općinskog vijeća Orašje, gospođa Jelena Čulić, pozdravit će nas i otvoriti svečanu sjednicu ovoga tijela. Štovani moji vijećnici, gospodine načelniče, cijenjeni građani općine Orašje, dragi gosti, sve vas srdačno pozdravljam i svima nama želim čestitati dan općine koji je evo danas. Protekle su, kao što voditelj u samom početku reče, 23 pune godine od kako je 106. brigada HVO-a oslobodila naše dvije mjesne zajednice u kojima smo mi evo bili na svečanoj misiji i gdje smo položili vijence. I danas, znači, 16. put slavimo dan općine u miru. Od naše prošle svečane sjednice općinskog vijeća, pa evo do danas, održali smo 10 sjednica i donijeli 40 odluka, 23 rješenja i isto toliko zaključaka. Poteškoća u samom radu općinskog vijeća, ja se moram pohvaliti, imamo vrlo, vrlo malo i to što imamo uzrokovano je onim što u različitosti mogu biti viđenja današnjeg vremena i nedorečenosti nekih zakona. Bez jasnih razgraničenja u ovlastima i odgovornostima najlošije prolaze najniže općinske vlasti, koje su najbliže problemima i građanima, a najčešće, kao što svi sami znate, su na marginama kada su u pitanju raspodjele sredstava. Možemo uvijek reći da su naši problemi odjek sveopće gospodarske, ali i one moralne krize. Za naše poteškoće uvijek možemo kriviti neke druge, znači kriviti neke druge i tražiti razloge, međutim ne trebamo se na to navikavati, nego naprotiv tražiti još više od samih sebe, te preuzimati odgovornost za ono u čemu nismo u potpunosti ispunili očekivanja naših stanovnika ove općine. Tim više ponosni smo na uspjehe svih naših mještana od najmlađe dobi pa nadalje, a najponosniji smo na ono što postižemo zajedno, podupirući jedni druge u naporima koji se ulažu na svakom području kulture, obrazovanja, športa, djelovanja udruga i ostvarenje projekata čije smo provođenje planirali u nekom drugom vremenu, a čije rezultate ostvarujemo evo danas.
Ovo je sastav općinskog vijeća koji je sam načelnik, ima još jednu godinu pred sobom kako bi zajednički još bolje unaprijedili jedinicu lokalne samouprave i stvorili što bolje uvjete za život građana kojih je, kao što vidite, i onako vrlo malo ostalo. Ne želim propustiti priliku i zahvaliti se svima onima koji su dali doprinos u razvoju općine. Žao mi je što općinsko vijeće nije u protekloj godini donijelo odluku o dodjeljivanju javnih priznanja onima koji su doprinijeli napretku i ugledu općine ili su postigli izuzetne plodove u različitim djelatnostima. Svi znate da nas je ove godine pogodila suša, nismo se još oporavili ni od prošlogodišnjih poplava i danas dan još nismo sanirali štete i suočeni smo s velikim posljedicama. I zato posebno želim zahvaliti UNDP-u i Švicarskom crvenom križu koji su ostavili velika financijska sredstva u našoj općini. I još uvijek su na našem terenu i ostaju do daljnjega svjesni situacije u kojoj se mi nalazimo te svjesni da se mi sami ne možemo nositi sa velikim posljedicama i gubicima. Svečana sjednica je trenutak prisjećanja svih naših najboljih trenutaka, najsvjetlijih trenutaka i najhrabrijih koraka i poteza. Zbog onih koji su poginuli i ostavili svoje živote i borili se za ovu sredinu, dužni smo dati puno više za razvoj i napredak naše sredine. Najznačajnija postignuća i planove usmjerene u sam razvoj i ukupan napredak bolje će predstaviti naš načelnik Đuro Topić, koji će kazati nešto više o projektima koji su u tijeku, projekte koje smo završili, a nadam se da ima i spremnih projekata za u budući. Evo, izvolite, načelniče. Godina nije bila laka ni za općinskog načelnika. Sanacija posljedica od poplava, nezadovoljni građani, projekti koje je trebalo nastaviti, a pri tome i uspješno voditi općinu, osnovne su značajke zadaće koju je izvršavalo. Dame i gospodo, pozdravimo Đuru Topića. Poštovane dame i gospodo, uvaženi vijećnici, predsjednice, dopredsjedniče, dragi gosti, a prvenstveno obitelji poginulih branitelja, pripadnici 106. brigade, svima vama želim sretan dan općine Orašje, koji možemo zahvaliti onim hrabrim ljudima koji su prije 23 godine imali puno hrabrosti i volje i želje da oslobode dvije mjesec zajednice općine Orašje, tako zaokruže teritoriju današnje općine i zahvaljujući njima danas smo ovdje i kako je župnik u Vidovi sam rekao, svi oni koji tu privilegiju nisu imali znaju kako im je i možda to i ne znamo dovoljno cijeniti. Kada sam prije godinu dana stojao ovdje za ovom govornicom u istoj prilici i tada najviše govorio posljedicama poplava koje su nas zadesile prošle godine, da budem iskren, nisam sanjao ni vjerovao da ćemo i danas imati velike posljedice poplava, prvenstveno na stambenim objektima, gospodarstvu i poljoprivredi. A zašto nismo puno više napravili, unatoč velikim pomoćima donatora koji su ovdje spomenuti, i Švicarskog crvenog križa, UNDP-a, odnosno Europske komisije, Kuvajtskog veleposlanstva Hrvatske, Republike Hrvatske i mnogih drugih, nismo prvenstveno zbog složene situacije u ovoj državi koja biti je najmanje pomogla stanovnicima općine Orašje, a i svi drugi poplavljeni područja kada je u pitanju sanacija šteta. I danas preko 400 obitelji općine Orašje nije dobilo nikakvu pomoć kada je u pitanju obnova stambenih jedinica. Samo zahvaljujući donatorima, dio poljoprivrednika je dobio pomoć u zanavljanju poljoprivredne proizvodnje, povrća, voća, farmi i sl. Gospodarska društva su dobila minimalnu pomoć i evo, uspijevaju opstati i dalje upošljavati, ali ono što naglašavam, uz velike napore donatora, izostala je pomoć države, na njoj dalje inzistiramo. Znamo da su bili izbori, da je dugo trebalo formiranje vlasti, ali očekujemo konkretne pomoći jer ovaj proces nije završen.
Ono što možemo biti zadovoljni, to je obnova komunalne infrastrukture, javnih objekata, ambulanti, škola, cesta. Danas smo potpisali ugovor o obnovi 4 ceste na području općine Orašje i uz ono što nije završeno, a to znamo da je crkva u Kopanicama i dom u Tolisi, mislim da je taj projekat kad su pitanje javni objekti priveden kraju. Još jedan put zahvala svim onima koji su nam pomogli, to nećemo zaboraviti. Kad je pitanje prevencija, nakon ovoga svega pušemo na hladno i zato na prevenciju insistiramo, to su nasipi za koje znamo da se rade i u Tursinovcu. Imamo obećanje da će na godinu se raditi nasip u Kopanicama, da je u planu raditi i crpnu pumpu Vidovice. Ali ono na čemu isto tako insistiramo, to je promjena zakonske regulative i svih pravilnika koji uređuju oblast. Znamo što smo sve prošli, ali evo, nažalost, godina dana je prošla, sorry, godina i pol od tada, još se na ovom pitanju ništa nije pomaklo. Nakon ovakve godine kakva je bila prošla, mi smo se okrenuli u budućnosti i naša 4 glavna cilja kad je u pitanju razvoja općine koja su sadržena u našoj strategiji razvoja, to su gospodarstvo, gdje smo napravili pretpostavke kroz centar za razvoj poduzetništva, kroz infrastrukturu u zoni, gdje smo i očekujemo i dana potpisivanja ugovora za kanalizaciju vrijednosti 350.000 maraka kojim smo zaokružili komunalnu infrastrukturu u zoni koja je među 5 najkonkurentnijih zona u Bosni i Hercegovini. Stvorili smo pretpostavke da i domaći, a i strani investitori imaju gdje investirati. Ja sam ovom prilikom i zahvaljujem onima koji su hrabri i koji ulažu na području općine Orašje i koji nam daju i pružaju nadu da budućnost ovoga prostora. Kad je u pitanju poljoprivreda, vjerujemo i nadamo se da će nova vlada federacije prvenstveno dati novi pomak i dati novo svjetlo u razvoju poljoprivrede, a time i svjetlo i razvoj ove općine. Ona jako ovisi o poljoprivredi. 4 godine prošle vlade federacije su nam napravili veliku štetu. Mi se nadamo da nakon i poplave i suše ove godine će biti prepoznati poljoprivrednici općine Orašje i županije Posavske kao osobe koje se bore i koje žele raditi i živjeti od svog rada, a samim tim trebaju biti prepoznati od ove države. U projektima komunalne infrastrukture završili smo ove godine 16 km vodovodne mreže, potpisali ugovor i započeli radove na 17 km kanalizacione mreže u Orašju i Ugljari i time u biti velikim dijelom implementiramo sredstva Europske komisije koje u biti u zadnje 2 godine nekih 1,5 milijuna eura ukupno sredstava što u poduzetničku zonu, što u vodovod i kanalizaciju planiramo realizirati. Uz to je asfaltirano još 3 km lokalnih cesta i kontinuirano dakle smo nastavili održavati zahvaljujući Ministarstvu poljoprivrede županije, znači kanalsku mrežu i njevske putove. Zahvaljujući županiji Posavskoj završena su 2 kružna toka na ulazu u Orašje i na ulazu u Tolisu. S time smo jako zadovoljni, očekujemo i dalji nastavak poboljšanja uvjeta na regionalnim cestama. Ono što smo ove godine pri kraju da završimo, to je projekat vrijedan 300.000 maraka rekonstrukcije 3. ulice, čime bismo, evo, barem uži dio grada na neki način doveli u stanje kako želimo da budu i sve naše ostale ulice i ceste na području općine i s ovim projektom ćemo nastaviti. Nastavili smo modernizaciju javne uprave, a u segmentu društvenih objekata, društvenog života, ono što nam je bio cilj, gdje mislim da smo uspjeli, to je sve ove godine jačati snagu institucija, materijalno-tehničku opremljenost i kadrovsku opremljenost naših škola, 5 osnovnih škola i 2 srednje strukovne škole, gdje imamo znači oko 1300 učenika u osnovnim i oko 800 učenika u 2 srednje škole. Vrtić sa jaslicama, imamo 80 polaznika, centar za socijalni rad koji brine oko 160 obitelji, dom zdravlja sa modernim ambulantama koje moramo dovesti još u bolje stanje, a u segmentu kulture, znači preko Centra za kulturu, imamo dane hrvatskog filma, dane Tolise i evo pomažemo kulturno-umjetnička društva i time mislimo dajemo svoj doprinos kao generacija očuvanju tradicije i običaja ovoga prostora i naroda. Po sportu smo specifični, prvenstvo u nogometu, imamo za sada još uvijek 10 nogometnih klubova koji se bore, razvijamo i nove sportove i ulažemo i u odbojku.
tekvando i ostale pojedinačne sportove, ali ono što nam je cilj ove godine, odnosno sljedeće godine, konstatirati da smo završili sportsku dvoranu koja je započeta prije nekoliko godina i koja nam sve ove godine nije bila prioritet. I zbog prioriteta infrastrukture, poduzetništva, škole, a onda kasnije sanacije, posljedica poplava, stavili smo dvoranu u drugi red, ali evo, vjerujem da je došlo vrijeme da nju završimo i siguran sam da ćemo iz pomoći i vlade federacije i vlade Republike Hrvatske ovaj projekat sljedeće godine pustiti u funkciju. Kada u pitanju administracija, koja je jedna od četiri točke našeg razvoja, bez moderne administracije, suvremene, dakle, nema razvoja teritorija. Tu smo dali prioritet uređenju stanja u katastru, brzini izdavanja građevinskih dozvola, odnosno dozvola za gradnju, kao i svih drugih usluga u općinskoj upravi. Tu zajedno sa Federalnom geodetskom upravom radimo na izjednačavanju stanja u katastru i gruntovnici, projekat koji je velik i dugotrajan, ali vjerujem da će ga i federalna razina vlasti uskoro ubrzati. I nakon ovih svih pomaka koje smo napravili, dalje postoje pred nama ciljevi koji su biti većim dijelom i započeti i najavljeni. To je prvenstveno završiti sportsku dvoranu, to je nastaviti izgradnju kanalizacione mreže u svim našim naseljima, to je cilj izgradnje suvremenih prometnica sa pješačko-biciklističkim stazama, gdje počinjemo i počeli smo sa trećom ulicom, nastavljamo sa osmom na godinu, a vjerujem dakle onda i prema mjesnim zajednicama. Ono što čega moramo biti svjesni, to je činjenice da i zbog poplava, i zbog Republike Hrvatske u EU i putovnice, mnogi mladi, mnoge obitelji ne vide novim područjima svoju perspektivu i traže svoje prilike u prvenstvenu u Njemačkoj. Toga smo svjesni, zato prioritet moramo staviti i dalje na gospodarskom razvoju i na jačanju pozicije obitelji sa djecom i vjerujem da će i vlade na višim razinama u tom smislu raditi u budućnosti. Ono što nas raduje to je evo, najavljeni potezi, reformski potezi i federalne vlade i državnih vijeća ministara kad je u pitanju europska agenda, kad je u pitanju put ove zemlje ka Europskoj uniji. To je nešto što treba i ovoj općini. Dakle, ovoj općini treba jedna normalna državna administracija, jednostavna, koja će u biti nam omogućiti razvoj kao i svim drugim lokalnim zajednicama iz Republike Hrvatske i svijeta. I ono što smo danas čuli i na misiji u Vidovicama, to je da su branitelji 92. do 95. bili izuzetno hrabri, bili su sigurni što žele. Mislim da nama danas ovdje koji živimo na ovim prostorima treba i odgovornosti i hrabrosti, ali prvenstveno pozitivnog razmišljanja, vjere u čovjeka, vjere u samoga sebe, u ovaj prostor, i samo tako možemo osigurati ono što su generacije prije nas uspjele u vremenima koja su bila puno teža, jer su poplave bile češće, ratovi puno strašniji, uspjeli su dakle osigurati i hrvatski narod na ovim područjima, ali život i budućnost. Mislim da je to naša misija i naša obaveza, i evo, sa vjerom i željom da iduće dane općine dočekamo u boljem raspoloženju, u vedrijem ozračju, u državi koja je kandidat europske za ulazak u Europsku uniju, i da svi skupa budemo ove godine dana i zdravi i sretni. Ja vas iskreno pozdravljam, hvala i živjeli. Hvala načelniku, a molim predsjednika vlade Županije Posavske, Marijana Klajića, da se u ime vlade sa nekoliko prigodnih rečenica obrati nazočnima. Poštovani načelniče općine Orašje, gospodine Topić, poštovani članovi poglavarstva, poštovani vijećnici, poštovane obitelji poginulih branitelja, poštovani branitelji i svi žitelji općine Orašje, u ime vlade Županije Posavske i u svoje osobno ime čestitam vam dan općine. Koristim priliku da pozdravim nazočne goste iz Republike Hrvatske, visoke dužnosnike sa svih razina vlasti Bosne i Hercegovine, kao i sve nazočne.
Kao aktivni sudionik događaja iz listopada 1992. godine, u danima između 22. i 25. listopada doživljavam kao dane u kojima se pokazala snaga hrvatskog naroda, da kada se dobro organizira, kada imamo točno zacrtan cilj, kada ima veliki motiv po cijenu gubitka života, spreman je boriti se protiv tehnički moćnijeg neprijatelja, poraziti ga i osigurati povratak u svoje domove, u svoja dvorišta, u svoja posavska polja. To je vrijeme u kome su svi koji su u svom dvorištu bili sretni, zadovoljni i spremni na izgradnju vlastitog doma, vlastite obitelji u Posavini, u uvjetima koji nisu bili na zavidnom nivou. To je vrijeme ponosa i zadovoljstva. Danas, 23 godine poslije, moramo se ponovo dobro organizirati, moramo odrediti precizno cilj i motivirati se za njegovo ostvarenje, a to je zaustaviti ekonomsko iseljavanje sa prostora Posavine. Sada nismo fizički ugroženi, sada smo ekonomski gledano u boljoj poziciji, polja i domovi nisu okupirani. Zato moramo započeti programe koji će naše djevojke i mladiće, mlade obitelji koji su nakanili otići, zadržati u Posavini. Vlada županije Posavske je spremna da maksimalno pomogne lokalnoj zajednici, općini, u realizaciji njihovih programa, kao izradi i realizaciji zajedničkih programa koji će doprinijeti ostvarenju navedenog cilja. To su programi pomoći socijalno ugroženim kategorijama, programi iz prosvjete, znanosti, kulture, programi za braniteljsku populaciju, programi potpore u poljoprivrednoj proizvodnji, za gospodarstvo i poduzetništvo, kao i za samozapošljavanje, realizacija infrastrukturnih projekata. Vlada intenzivno surađuje i sa višim razinama vlasti, kao i sa odgovarajućim institucijama iz Republike Hrvatske, kako bi osigurala što bolje uvjete življenja i privređivanja na prostoru Županije Posavske. Na kraju još jednom, svim stanovnicima općine Orašje čestitam dan općine i želim uspjeh u radu čelnicu općine i općinskom vijeću. Hvala. S nama je danas i predsjednik glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora, gospodin Božo Ljubić. Budite ljubazni i pozdravite nas s ove pozornice. Drage građanke i građani Orašja, poštovani vijećnici općinskog vijeća, poštovani dužnosnici iz Republike Hrvatske, čestitam u ime Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine svima dan općine. Vidovljanima čestitam dan oslobođenja njihovog mjesta. Rekoh u ime Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine, institucije koja okuplja preko 500 legitimnih, legalno izabranih hrvatskih dužnosnika na svim razinama od općinskih vijeća pa sve do državne razine. Institucije zahvaljujući kojoj su Hrvati ponovno dobili priliku da ravnopravno sudjelujemo u kreiranju političkih procesa u Bosni i Hercegovini u izvršnoj zakonodavnoj vlasti, zahvaljujući kojoj instituciji smo u prilici da Bosnu i Hercegovinu gradimo kao funkcionalnu i stabilnu državu, državu tri ravnopravna konstitutivna naroda. Svjedoci smo, dakle, doprinosa koji dužnosnici Hrvatskog narodnog sabora, evo ovih godinu dana nakon izbora, ulažu u transformaciju Bosne i Hercegovine u funkcionalnu državu, u transformaciju Bosne i Hercegovine kao buduću članicu Europske unije. I svi oni koji su nekada možda imali i rezervu prema Hrvatskom narodnom saboru, prema ovoj instituciji, svjedoci su, dakle, toga. Svjedoci su kako je predsjednik Hrvatskog narodnog sabora, dr. Čović, danas postao osoba koja je medijator ne samo u odnosima
Hrvata i druga dva konstitutivna naroda, već čak i medijator unutar odnosima unutar ova dva naroda, a sve s ciljem da ova država što prije postane prosperitetna i funkcionalna. Prema tome, to je misija Hrvatskog narodnog sabora i ja vjerujem da ćemo i mi ovdje, koji smo se danas okupili, i građani Orašja i građani Posavine sigurno iz toga svega poručiti pozitivne efekte. Jer ne treba nas nestati s uma. Mi znamo u kojoj državi živimo. Ali isto tako znamo da je ova zemlja bogata prirodnim resursima, a najbogatija svojim najvrjednijim resursom, ljudskim resursima. Dakle, i mi zaslužujemo biti dio europske porodice naroda. Zato, period koji je pred nama, trebamo iskoristiti da se kroz promjenu izbornog zakona, kroz nužne promjene Ustava, uravnoteži pozicija tri konstitutivna naroda i da se Hrvatima omogući da na isti način biraju svoje legitimne predstavnike i na isti način raspolažu rezultatima svoga rada i svojim prirodnim resursima koji su baštinili stotinama, ako ne i tisuću godina. Ne želim se dakle danas ovaj skup pretvoriti u predizbornu tribinu, ali isto tako pred nama je vrlo važan događaj. I za Hrvate u Bosni i Hercegovini, pa rekao bih da sve građane Bosne i Hercegovine, to su izbori za Hrvatski sabor. Kao voditelj liste za 11. izbornu jedinicu Domoljubne koalicije, znači s HDZ-om, ja vas također želim ovdje pozdraviti u ime svojih kolega koji su na toj listi, gospodina Ivana Šukera i gospodina Banovića. I želim progovoriti i par riječi u tom kontekstu, ali na koji način ne promovirajući nas. Mi se danas ovdje nalazimo u Orašju. Ja sam i svjedok i sudionik svih vaših uspjeha, ali i problema s kojima smo se suočavali zadnjih preko 20 godina. Međutim, usprkos svemu, mi danas moramo priznati da Orašje i čitava Posavina, a evo danas Orašje koji će se tu fokusirati, mijenja svoj lik u odnosu na ono prije rata. Na osnovu građevina, na osnovu institucija, visokoškolskih ustanova, zdravstvenih ustanova, infrastrukture, ovo mjesto poprima sve više izgled grada. I ja vjerujem da neće biti daleko vrijeme kada će Đuro Topić ili neki njegov nasljednik biti gradonačelnik, a ne samo načelnik. Ja vam to odsta želim, ali da bi to postigli, mi moramo stvoriti uvjete da ovdje građani nastave živjeti. I stoga, evo, i osobno, a ime svojih kolega, koji će, ako budemo izabrani u Hrvatski sabor, nastaviti na pomoći koju Hrvatska je i do sada davala, ali koja bi trebala u budućnosti biti još veća, u ostanku ljudi ovdje, u njihovom produktivnom zapošljavanju i u njihovom sveukupnom razvoju. Ono što očekujem, da će nova vlada u Zagrebu raditi puno intenzivnije, to je angažiranje na transformaciji Bosne i Hercegovine u jednu funkcionalnu, emancipiranu državu i izravno i preko svojih saveznika. U pojačanom angažmanu da će ta Bosna i Hercegovina ubrzano ide ka Europskoj uniji i NATO integracijama. To je ono što mogu dakle sa svojom osobnog stavišta obećati ukoliko dobijem priliku djelovati u Hrvatskom saboru. Ovdje također ću sada reći nešto što nisam bio planirao reći. Međutim, poticaj za to mi je dala propovijed našeg župnika malo prije u Vidovicama za svojim svečanim mise. Parafrazirat ću prijeti njegove riječi. Čestitajući Vidovljanima dan 23. listopada, dan oslobođenja Vidovica, Rik je rekao, dolazim iz mjesta za koje ne mogu reći da imamo datum koji možemo slaviti na isti način. I zato ovom prilikom također želim odati priznanje braniteljima koji su ovdje prisutni, ali još više prijateljima žrtvama i solidarnost sa njihovim obiteljima koji danas ovdje svoje, koji su dali svoje živote za oslobađanje ovoga prostora. Ali isto tako želim reći još jednu stvar. Jučer je u entitetu Republike Srpske
usvojena rezolucija o osudi genocida NDH nad Srbima, Židovima i ostalima. Ja i kao čovjek i kao predsjednik hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini osuđujem sve zločine koji su počinjeni i u Drugom svjetskom ratu i u obrambenom domovinskom ratu od strane pripadnika moga naroda. Ali isto tako očekujem od onih i od onoga koji je inicirao tu rezoluciju, a čija je vojska i policija toga entiteta koji oni baštine od 92. godine počinila zločine u Bosni i Hercegovini i na mom narodu, a i na drugim narodima u Bosni i Hercegovini, da smogu hrabrosti priznati zločin genocida koji je učinjen u Srebrenici, koji je presuđen od strane Međunarodnog suda, ali isto tako svjesni da je na polovici Bosne i Hercegovine, koja danas nosi ime Republika Srpska, preko 95% pripadnika moga naroda pobijeno, protjerano, izbjeglo ili nestalo, da smognu snage da osude te zločine. A ako oni to neće, onda ja sutra, ako budem izabran u Hrvatski sabor, uvjeren sam zajedno sa svojim kolegama, ću inicirati rezoluciju koja će na odgovarajući način osuditi taj zločin. Dakle, ovom prilikom također želim reći da pored političkog zagovora koji mi svi skupa ovdje u Bosni i Hercegovini, pored razvojnih projekata koje trebamo podržati od strane institucija, županije, federacije, države Bosne i Hercegovine, gdje će dužnosnici Hrvatskog narodnog sabora dati i daju svoj veliki doprinos, ja očekujem također i da buduća vlada Republike Hrvatske da svoj doprinos u prvom redu investiranju ovdje u Bosni i Hercegovini, a mogući su mnogi kanali i instrumenti. Od fondova Europske unije za prekograničnu suradnju, nažalost, većina hrvatskih područja u Bosni i Hercegovini, izuzev onaj dio u središnjoj Bosni, su prekogranična područja. Očekujem da Hrvatska zajedno sa vlastima u Bosni i Hercegovini sudjeluje u izgradnji infrastrukturnih projekata Bosni i Hercegovine. Kao bivši ministar komunikacija i prometa znam da je projekat rijeke Save možda jedini projekat ovdje u Bosni i Hercegovini sa pečatom Ujedinjenih nacija, oko kojega su okupljene četiri države, Savskog bazena, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Slovenija i Srbija. I uvjeren sam da i mi ovdje u Bosni i Hercegovini, ali uz pomoć Hrvatske, možemo kroz taj format, kroz taj projekat dovesti do toga ne samo da se sanira rijeka Sava i smanjuje opasnosti od poplava rijeke Save i njenih pritoka, već da se čitav gospodarski život ovdje, kulturni život i turizam u ovom području dalje unaprijedi. Zato uz ove gospodarske projekte, uz investicije u gospodarstvo, kroz poticanje, povoljno kreditiranje gospodarstvenika Republike Hrvatske, a poznato je da su među najvećim po navodnicima van hrvatskim investitorima upravo Hrvati iz Bosne i Hercegovine. Dakle, da se sada na neki način Hrvatska pomogne da se kroz investiranje ovdje produktivno ljudi zapošljavaju. A svi skupa i u Bosni i Hercegovini i Republike Hrvatske trebamo poraditi da ove institucije koje su utemeljene, visokoškolske ustanove, zdravstvene ustanove, nastave raditi i da se stvaraju uvjeti da ljudi ostaju ovdje i da se demografski revitalizira i Posavina i Bosna i Hercegovina, jer demografska revitalizacija u sebi sublimira sve ostale politike. I to je ono što mi trebamo raditi. I kao predstavnik Hrvata ovdje u Bosni i Hercegovini i mogući predstavnik u Hrvatskom saboru, želim jasno reći da ćemo posvijestiti svima i ovdje u Hrvatskoj da je zadržavanje političkog subjektiviteta, izgradnje političkog subjektiviteta Hrvata u Bosni i Hercegovini vitalni nacionalni interes Hrvata u Bosni i Hercegovini i zalog našeg dugoročnog opstanka. Još jedan put čestitam vam Dan općine Žijel.
Veleposlanik Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini Ivan Del Vecchio došao iz Sarajeva nama u goste. Pozivam i njega da nam se obrati. Hrvatska država je osudila zločine počinjene za vrijeme NDH. Hrvatska država je precizno osudila zločine za vrijeme komunističkih režima. Ali i Hrvatska država je raščistila i s tim pitanjima i aplicirala, prihvatila standarde modernih zapadnih parlamentarnih demokracija, rezultat toga naše članstvo EU i NATO. Predlažemo i onima koji danas Hrvatskoj drže predavanje o takvim stvarima da se okrenu sebi i da ako žele dostići standarde koje je dostigla Hrvatska, da raščiste sa svojom nedavnom prošlošću i bit će dobro da o takvim rezolucijama pokažu da su hrabri dovoljno da priznaju ono što su radili u Hrvatskoj od Vukovara, Škrabanje i tako dalje i ono što su radili u Bosni i Hercegovini. Hvala vam lijepo i još jedan put vam čestitam vaš dan. Hvala.